Ljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Ljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Prošloga smo se tjedna ponovno uvjerili da hrvatska metropola, kad govorimo o trendovima uljepšavanja, nimalo ne zaostaje za svjetskim centrima ljepote. O čemu se radi? Naime, u Poliklinici Bagatin predstavljen je novi hit uređaj talijanskog proizvođača General Project, koji je beauty svijet već zadivio uređaje Med Contour, jedinom stvarnom alternativnom metodom operativnoj liposukciji. Ovoga su puta talijanski stručnjaci oduševili uređajem za lice zvučnog naziva Med Visage, uređajem kojeg struka jednostavno naziva nekirurškim liftingom lica. Danas smo se okupili kako bi predstavili naš novi tretman Med Visage, koji zbog izvanrednih rezultata nazivamo i nekirurški facelift. Poliklinika Bagatin već dugi niz godina prati trendove na tržištu i potrebe potrošača, pa smo baš zbog toga se možemo se usporediti sa najboljim poliklinikama i ustanovama na svijetu u segmentu estetske kirurgije i estetske medicine. Godine. Život. Med Visage je aparat koji se koristi kao nekirurški lifting, znači on u određenim situacijama može zamijeniti kirurški lifting, može se koristiti za ljude koji se boje invazivnih zahvata, kao i za jednu doradu ili poboljšanje samih rezultata kirurških zahvata. I zato ga mi u poliklinici koristimo. Znači, dobro ga je uvijek kombinirati i sa Reviderm dermokozmetiku da se upotpuni i rezultat i dugotrajnost samog procesa. I Med Visagem smo mi u poliklinici gledali da zaokružimo jednu cjelinu njege i oblikovanja lica. Oduševljenje uređaja Med Visage nisu skrivala ni poznata lica hrvatskog javnog života, jer ovaj je tretman čiji su rezultati vidljivi odmah uistinu pravo otkriće. Ja sam odradila već 5 ili 6 tretmana, ne znam točno. I sad ne smijem se pitati zar se ne vidi, ali prvo se tretman je vrlo ugodan. Psihoterapija čista, imate sat vremena kad odvojite za sebe, a oni ljudi koji me viđaju, ja sam sama sa sobom svakodnevno, pa ne primjećujem toliko nekakve promjene razlika, ali recimo moja mlađa sestra koja me vidi jedan put, dva put, jedno kaže da sam svježija. Svatko od nas na neki način pokušava brinuti o svom izgledu. Uz to što vježbam i ne znam, pazim da ne odem na spavanje sa hrpom šminke, Med Visage je definitivno nešto što je uskladilo moj, dakle, unutarnji nekakav temperament i energiju sa izgledom lica. Ono što je fantastično kod ovog tretmana je da odmah nakon tretmana zapravo vidiš efekt, da su ti nekako, da ti je koža pufastija, da su ti obrve zategnutije i zapravo nekakav automatski mini lifting ti se dogodi na licu. Ako postoji tretmani koji stvarno stoje iza onoga što nude, ovo stvarno, evo, ja garantiram svojim imenom i prezimenom i licem da je to takav tretman. A gošća iznenađenja uživala je u tretmanu uređaja Med Visage čak i na samoj promociji. Baš sam rekla da mi je bez veze što se mora svaki 7 dana raditi, ja bi svaki dan radila, zato što je vrlo ugodan jer zagrijava, na taj način zapravo potiče kolagen i zagrijava mi lice i onda ja onako ko moja maca predem i uživam i naravno nakon tretmana odmah vidim rezultate, a to mi je najvažnije. Znači, ako imam neki nastup, ako nešto moram snimati, onda puno znači ovaj tretman. Ja mislim da me pomladi za jedno 5 godina odmah nakon tretmana se vidi. I sada naravno treba proći vrijeme da kolagen odradi svoje i onda su rezultati sve bolji, bolji i bolji. Ova patentirana tehnologija svakako je novost i klijentima pruža mogućnost ranih i vidljivih rezultata, jer uz pomoć Med Visagea uistinu i konačno možete riješiti problem bora na licu, trenutno i zauvijek. We'll be right back.